Prošlu srijedu imao jedan govor koji je jako slabo popraćen u hrvatskim medijima, što mi je jako zanimljivo, gdje su se ti kraljevi plina dokopali vrijednog zemljišta u Baškoj vodi, Baškog polja, za smiješan iznos, gdje im je pogodovala lokalna HDZ-ova vlast. I ti kraljevi plina neki dan šalju priopćenje kojeg je prenio samo jedan portal. Kaže, Miro Bulj laže, PPD se nije dokopao tog zemljišta. Nije PPD, jesu tvrtke povezane s PPD-om u kojem sjede isti ljudi od Josipa Jurčevića, Pave Vujnovca, pa nadalje, koji su u PPD-u. Toliko o tome. Dakle, treba ispitati na koji način su ljudi došli do takvog bogatstva. Treba vidjeti je li tu bilo kriminala i korupcije. I definitivno ograničiti, a prvenstveno jednom energetskom strategijom, utjecaj takvih kompanija na gospodarstvo Hrvatske. Ne mislim na sankcije i ostalo, ne znam koliko je to dobar put, ali definitivno alternativom, izgradnjom energetske alternative. Dakle, dosta je ovisnosti o PPD-u i o ruskom plinu. Mi smo govorili isto tako i o sistemskom riziku iz razloga što je sada kapital prenesen na određene mađarske grupacije za koje je Bloomberg dokazao da su povezani sa Orbanovim šogorom i samim Orbanom. A po financijskim izvještajima energetskih kompanija i financijskih kompanija u Mađarskoj, dakle, sve je to povezano sa ruskim kapitalom. Zašto to govorimo? Iz razloga što se sada kroz PPD koji je i kroz gospodina Vujnovca, koji su vlasnici preko 30% u samoj Fortenovi, dakle, vi imate sistemski rizik, što ako vi recimo stavite određene sankcije na plin, dakle, to se može odraziti na Fortenovu, gdje vi stavljate ne samo energetsku ovisnost Hrvatske, dakle, pod Mađarsku, odnosno / Rusiju, nego stavljamo i poljoprivrednu, s obzirom da je jako puno zemljišta u vlasništu Fortenove, što je sada u vlasništu određenih mađarskih grupacija koji su kupovali hotele po Primoštenu, a da nisu zamijenili niti jednu stolicu. Dakle, mi smo problematizirali te stvari i smatramo da je stvarno jako opasno za hrvatski suverenitet da, nažalost, Plenković, Ćorić, dakle, igraju za mađarske i za ruske ekonomske interese. Ima li još pitanja?